Iz davne prošlosti na kazališne daske Gavele krajem tjedna stiže predstava nastala prema slavnom romanu francuskog književnika Voltairea. Kandid ili optimizam u režiji Krešimira Dolenčića na pravom je putu da ovo zagrebačko kazalište ponovno stavi u centar medijskog interesa. Krešimir Dolenčić na daske Gavele dovodi Voltairea. Kandid ili optimizam, roman slavnog francuskog književnika pretočen u dramski tekst, mogao bi nastaviti trend kontroverzi kojima su u posljednje vrijeme predstave ovog kazališta punile novinske stupce. Toliko se bavimo nevažnim stvarima, plakatima ili takvim glupostima da nam je, rekao bih, kao da ga je napisao neko danas od 30 godina. Sigurno da će izazvati nekakve oprečne stavove. Ja nikako ne bih volio da se na taj način uopće raspravlja o toj predstavi. Svega mjesec dana nakon što je davne 1759. godine izdan, Voltairov roman je bio zabranjen. Ekipa predvođena proslavljenim redateljem T.N.-om Vejzovićem i Natašom Janjić-Lokas nada se da njihov san nitko neće omesti. Ako probaš upasti u nečije snove, oni su doista tehnički zahtjevni i likovno začudni. Kad ljudi rade Kandida, to je zapravo strašno, jer se suočavaju sa 35 različitih scena, od kojih se 20 događa na različitim krajevima svijeta. Kazalište nikada nije bilo lišeno praznovjerja. Ansambl će ovoga puta posebno paziti da ostane dosljedan ritualima pred izlazak na pozornicu, da se ne bi predstava, baš kao i Voltairov roman, nakon premijere našla na nečijoj crnoj listi.